ime Tomislava ili sad za Republiku Hrvatsku koju vode komunisti. Ja ću prvo pozdraviti sve one koji su kroz povijest dali svoje živote. Pozdravit ću i njihovim vjerskim pozdravom. Hvaljen Isus i Marija, Krist Hod, Šalom, Salam Aleikum i pomoz Bog. Svi ti su smatrali Hrvatsku svojom domovinom i dali za nju život. Samo Židova je bilo 28 časnika koji su dali svoje živote, da ne nabrajam sve druge. Sad ćemo se pomoliti u ime Oca i Sina i Duha Svetog. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Sveta Marijo, Majko Božija, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Pokoj vječni daruj njima, Gospodine, i svjetlost vječna svjetli na njima, počivali u miru Božijem. Amen. S nama su.